I s duhom tvojim. Bog vas je istine poslao u svoje divno svjetlo. On neka na vas izdije svoj blagoslov i učvrsti vas u vjeri, nadi i ljubavi. Amen. Vi ste pouzdano pošli za Hristom svjetlom u tami. Neka Gospodin i vas učini svjetlom svojoj braći. Amen. Poput svetih mudraca što pođoše za zvijezdom,
našli i mi na svršetku svog životnog puta svjetlo od svjetla Krista Gospodina. Amen. I blagoslov Boga Svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazda s vama. Amen. Idite u mir. Bogu hvala.